James Allen, 2. lipnja. Utvrđeni mentalni stavovi određuju ponašanje, a iz ponašanja izviru posljedice. Njih nazivamo srećom i nesrećom. Iz ovog slijedi da želimo li promijeniti stanje, to jest reakciju, moramo promijeniti misao, to jest akciju. Da bismo nesreću zamijenili srećom, moramo promijeniti određene mentalne stavove ponašanja koji uzrokuju jad. I u našem će se umu i životu pojaviti nova posljedica. Ako čovjek razmišlja i ponaša se sebično, ne može biti sretan. Ako razmišlja i ponaša se nesebično, ne može biti nesretan. Tamo gdje je uzrok, pojavljuje se i posljedica. Posljedice ne možemo poništiti, no možemo promijeniti uzroke. Možemo pročistiti svoju prirodu, preoblikovati svoj karakter. Pobjeđivanje sebe donosi veliku snagu, transformacija sebe donosi veliku radost. Svaki je čovjek omeđen vlastitim mislima. Čovjek živi u nižim ili višim predjelima u skladu s prirodom svojih misli.